svjetski prvaci koji su nas posvojili doma, vidjeli, pogledali ove glazbenike, kralje su garde, ali evo, Francuska, Karabatić, njih je vodio Karabatić, dakle će primiti medalju prvi. Janković, počeo sam puno loše da bi se zadnje dvije utakmice digao i dao sigurni doprinos osvajanju medalje. Ljubav Vukić mora reći prilično rezerviran, morao bi se opustiti biti agresivni. Ivano Balic je jedan od velikih heroja ovoga prvenstva. A onda Dragan Jeković koji je branio vrlo malo, jer je izgubio povjerenje na Červara. Doma Pridunja koji je preuzeo kod 19. godišnjeg odgovornu ulogu izvođača Sedmeraca, Skina Kale, za dušu za dobro atmosferu u reprezentaciji, ali za silnu i to u blisku, da ne kažem reći sadašnjost i ovdje, jer sada vidite zlato to se Dance koje se spremaju stupiti na pobjedničko postolje i to je Danska. Danska, zasluženo, jako zasluženo, koja je odigrala nekoliko briljantnih utakmica. Prva utakmica u Hrvatskoj bila je prezentacija jednog vrhunskog modernog rukometa. Još čak možda i bolje su igrali protiv Poljske, protiv vrlo snažne Poljske i nadigrali ih također sa 10 razlike.